Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Odmah na početku, iznimno mi je zadovoljstvo posebno pozdraviti gledatelje bujice u Stuttgartu i u Njemačkoj saveznoj državi Baden-Württemberg. U studiju bujice večeras smo odlučili ugostiti jednog od najpopularnijih saborskih zastupnika, ujedno jednog od najaktivnijih, ali onih normalnih najaktivnijih zastupnika, saborskog zastupnika HDZ-a, gospodina Stevu Culeja, kojeg njegovi prijatelji popularno zovu Steve. Gospodine Culej, dobro večer, dobrodošli u Bujici. Hvala na pozivu, dobro večer vama, Hrvatcama, Hrvatima, svim hrvatskim braniteljima i svim ljudima dobre volje kojima je Hrvatska na srcu. Hvala vam još jedan put. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Zapravo ćemo vidjeti ono što su ljudi mogli vidjeti u izravnom televizijskom prijenosu na Hrvatskoj televiziji i na Saborskoj TV. Mogli su vidjeti okršaj Steva Culeja i Nenada Stazića. Možemo slobodno reći, to nije i nikakav okršaj, nego je gospodin Culej vrlo pristojno pitao nešto SDP-ovce, što je njima jako nezgodno začuti, i to baš u vrijeme kada je sjednicom predsjedavala notorna Milanka Opačić. Na vaše izlaganje imamo nekoliko replika. Prva, zastupnik Stevo Culej. Poštovana potpredsjednice, Hrvatice i Hrvati, preblagi, predobri, prečasni, uvaženi gospodine Dabiću, pardon, Staziću, pažljivo sam slušao vaše izlaganje i došao sam do zaključka šta ćemo mi mali griješnici, kojima nameću se neka nova pravila, neki novi zakoni o nasilju u obitelji. Mi vidimo trnje u očima našega naroda, vidimo trnje u onim sitnima koji počine, koji su prijavljeni, procesuirani, odvođeni od policije, koja inače, kako kažete, nije upućena u svoj posao. Pa ja vas pitam, gospodine zastupniče, da li ste upoznati sa slučajom izvjesne Anastazije? Neću dalje, jer su me mnogi od vas molili, nemoj. Da li ste vi čuli na nasilje u obitelji jednoga vašega kolege? Niste čuli za to. Svi se pravite toše. Niko ne zna ništa o tom slučaju. Progovarate o raznim slučajevima ovdje. Svi progovarate, potvrđujete jedni drugima, a ono što se gospođa Anastazija žalila vama, vama potpredsjednice Opačić, Zoranu Milanoviću, Igoru Dragovanu, Orsatu Miljaniću, žalila se supruga vašeg kolege i vi ste zaštitili svojega kolegu na štetu žrtve. Žalila se i policiji koja je provela istragu, prijavila DORH-u. Svi šute. Svi mi. Kome smo mi odgovorni ovdje? Toj žrtvi ili onome koji je optužen u ovom slučaju? Kolega Culej, vrijeme, molim vas. Hvala, neću, imat ću kasnije. Hvala vam lijepo. Odgovor na repliku, kolega Stazić. Osuđujem svako obiteljsko nasilje, bez obzira koga je počinio. Vi, gospodine Culej, kojeg smo neki dan vidjeli kako odgurujete, nasrćete na kolegu Pernara ovdje u Saboru, ste posljednji u nizu koji bi imao pravo uopće o bilo kakvom nasilju govoriti. Kolega Bauk, vi ste digli ruku. Gospođo potpredsjednice, u ime kluba SDP-a molimo stanku od 10 minuta kako bi nešto rekli o ovome što je izrečeno. Odobre vam stanku od 10 minuta, nastavljamo dakle u 15.25. Gospodine Culej, dobro, ajde, nećemo se šaliti, stvar je ozbiljna, ali malo je samo falilo da vas Stazić još optuži da ste ga gurnuli s bicikla, iako svi dobro znamo zašto je on pao s bicikla. Pa ja sam i pomislio da će me optužiti u jednom trenutku, jer evidentno je da on nije ni znao koga je gurnio moguće sa bicikla. Učinilo mu se. Da, možda bijeli miševi.
ili nešto već. Da. Ajmo biti još malo ozbiljniji. Je li ono bio lapsus na početku? Zašto ste ga nazvali, prvo ste rekli Dabić pa Stazić? To još nisam čuo. Ma nešto sam čitao o Radovanu Karadžiću koji se je krio pod pseudonimom Dabić. Pa mi je to ostalo u glavi, ali je evidentno da još neko ima prezime Dabić. Blizak Staziću. Da, da. Interesantna koincidencija u Hrvatskom državnom saboru. Sjednicom, kada ste vi odlučili postaviti ovo pitanje, sjednicom je predsjedavala baš gospođa Milanka Opačić, koja je gospođa Tončika Anastazija Lalovac prijavila slučaj teškog obiteljskog nasilja Borisa Lalovca. Ona je dakle prijavila Milanki Opačić, Orsatu Miljaniću, kao što ste i sami rekli, Igoru Dragovanu i Zoranu Milanoviću. Vidjeli smo one scene Milanke Opačić kako se fino brine za, mislim, nekakvog labradora, ili mislim da je bila ta pasmina, ali interesantno kako je kao žena prešutjela nasilje, i to strašno nasilje nad teško bolesnom gospođom Anastazijom Tončikom Lalovac. Kako ste vi to doživjeli? Prvo, tu činjenicu da vam praktički želi oduzeti riječ, da vas prekida Milanka Opačić, koja bi barem kao ženi trebalo biti u interesu da se taj slučaj raščisti. Krajnje nisko, krajnje licemjerno, morbidno je zatajiti jedan takav događaj, zatajiti ga i to u grupaciju koju svi znaju šta se dogodilo, šta se priča, i to pokušati prikrit od javnosti. Ja moram reći i opet ću spomenuti da sam imao pozive da ne idem sa prezimenom i njegovim imenom, da ne bih naštetio maloljetnom djetetu u njegovom razvoju, naravno, što su oni u svojoj nespretnosti nakon stanke, prvo oni su izrekli njegovo prezime odmah i napravili su ono što su mene molili, u biti njima je bio jedini cilj da ja uopće to ne spomenem. Taj slučaj. Zapravo stječe se dojam, to je kasnije primijetila i nezavisna zastupnica Bruna Esih, to ćemo i vidjeti, da oni, ovo je zapravo nešto zastrašujuće. Oni žele zataškati slučaj obiteljskog nasilja njihovog potpredsjednika, skrivajući se tobože iza prava djeteta. Ja ću sada reći javno da je meni gospođa Tončika Anastazija Lalovac rekla i neke druge stvari zaista privatnog karaktera koje ne želimo objaviti i koje nećemo objaviti, bit ćemo korektni, ali one apsolutno govore o nebrizi Borisa Lalovca za njegovo dijete, i na kraju krajeva, pa u interesu je djeteta i tekako da se njegova majka zaštiti od oca nasilnika. Vaš komentar, molim vas. Ja mogu reći da će svakoga stići ono što je u životu zaslužio, ali ovakvi slučajevi ne smiju se zatajiti, ništa ne smije biti sakriveno, ništa ne smije biti zatajeno, sve se mora znati, posebice kada su u pitanju visoki državni dužnosnici, da mi znamo tko nas vodi, predvodi, tko nas predstavlja, kako u Hrvatskoj, tako u svijetu, kakav je to čovjek, kakav je to karakter i što mi znamo uopće u njemu. Što bi se recimo dogodilo da je bilo tko iz HDZ-a, Gordan Jandroković, Andrej Plenković, Milijan Brkić, mogu nabrojati sve razne frakcije, mogu reći Tomislav Karamarko, uopće nije bitno, da je bilo ko od njih bilo kada osumnjičen samo za ovakav akt obiteljskog nasilja. Kako bi reagirali mediji? Bi li to bilo svaki dan na naslovnicama, udane vijesti, na televizijama, a ovo kao da se želi zataškati? Ja mislim da od svih nevladinih udruga pa do mediji, mainstream mediji, lijevih, koji bi bili umočeni u takvu jednu nemoralnu situaciju, bili bi izvrnuti javnome ruglu i medijskome linču nezapamćenome na ovim prostorima. Jer to bi bila jedan politički obračun sa njihovim protivnikom kojega bi oni vjerojatno uništili kao čovjeka i kao obitelji i sve. Interesantno je ipak i držanje vaših kolega zastupnika. Naime, ima neki Čelić, ne znam, taj bi htio Jadranku Kosor natrag u
u HDZ-u, a navodno je i veliki simpatizer imena Trga maršala Tita. Taj se nešto išao ispričavati SDP-ovcima ovoga. Kako ste vi doživjeli? Inače, ne želimo sad puštati njegovu sliku, jer ne želimo uznemiravati javnost ovoga. Što vi kažete? Ja vam moram reći da je HDZ stranka koja timski radi sve, ali ovaj slučaj meni je poznat iz medija, naravno i od vas. Ja to tamo nisam primijetio, sam nakon toga izašao van, ali mislim da ću ga upitati šta je s time mislio sigurno. Kako su reagirali drugi kolege iz HDZ-a? Neki su šutali, gledali su jednu točku, neki su mi odobravali, naravno. Svakako. Uh-huh. Interesantno je da, kad evo se već spominju djeca, doduše vaš sin je punoljetan, ali činjenica je da se u napadima na vas, upravo zato jer govorite u Saboru istinu i samo istinu, ne usučavaju napadati niti vašu familiju, niti kopati po Facebooku vašeg sina. Ja inače poznajem sve vaše sinove, sjajni dečki, dečki koji nisu dio crvene buržoazije, pa nemaju za njih posla u državnim agencijama, ministarstvima, niste ih uhljebili ko što Vrdoljak uhljebljuje HNS-ovce i neke druge stvari, neke treće stvari. Kako ste vi doživjeli činjenicu da uslijed toga što vi njima ne šutite i dižete ponosno glavu u Hrvatskom saboru zastupajući svoje biračko tijelo, ne malo ljudi, više od 10.000 ljudi glasovalo je dva puta zaredom za vas, da sada ne biraju sredstva pa napadaju čak i vašeg sina? Ja moram reći da je moja obitelj davno oguglala na udarce. Od najniže vrste. Na napade i na sve to. Iz kojeg razloga to kažem? Zato što smo mi odmah na početku Domovinskog rata bili dobili najteži udarac i nakon toga udarca meni je ovo sve dječja igra. To što su oni pokušali sa mnom, mene osobno uopće ne dira, meni je to normalno, ja znam vraćat. Međutim, postoje najranjivije skupine, a to su djeca, pogotovo tek stasala, koja znaju jako dobro i hrvatsku povijest i ono što se događalo. Pa ja sam se jedino tu bojao kako će dijete mi reagirati na sve ovo što se njemu izdogađalo. Međutim, i on je to podnio onako muški kako treba i zato sam ponosan na njega što nije dozvolio da nas to pomeri, nego smo izašli iz jači iz ovog svega kao i svaki puta. Inače, vi imate tri sina. Da. Poznata javnosti ta priča, ali ja bih vas molio da radi Dabić Stazića i sličnih, možda ispričamo, evo, gdje rade vaši sinovi, kako se zapravo bore kroz život. Je li točno da su neke, evo, htjeli i trbuhom za kruhom i otišli u Njemačku, ali ipak na vaš nagovor i iz ljubavi prema domovini su se i vratili? Možemo malo nešto čuti o tome? Meni je žao da, evo, namećem privatnu temu, ali drugi su je otvorili. Kad ste već nametnuli, zbog svih onih napada koje sam doživio preko i u Messenger i porukama i na razne druge načine, čak i na trgu u Zagrebu gdje me jedan čovjek pokušao zaustaviti i objasniti mi svoje viđenje mojeg uhljebništva i svega ovoga što se govori o meni u javnosti, krenut ću ovako. Puno bi bilo. Inače, moj sin je bio zaposlen u policiji, tu istu policiju je napustio nakon 3 godine rada u istoj, iz razloga što mu se više nije dalo raditi u takvoj policiji, posebice nakon slučaja našega Igora Gilje, a i nakon mojega pritvaranja i procesuiranja sa mnom. Rekao je da za njega nema mjesta u takvoj policiji i trenutno je bez posla. Srednji sin koji je bio u Njemačkoj radio je tamo 6 mjeseci izvaran i prevaren od naših ljudi, naravno vratio se, trenutno je zaposlen u Vukovaru u staračkom domu na određeno vrijeme, to mu traje još 2 mjeseca, nakon toga on u 8. mjesecu ponovo odlazi u Njemačku na rad pošto ovdje nema posao. I ovaj treći sin ima firmu na sebi koja vodila je lokal koji je trenutno zatvoren i bavi se OPG-om, držimo crne slavonske svinje, naime, u mjestu. Gospodine Cule, evo, ne može poštenije, evo, ovo neka čuju naši ljudi. Znači, djeca naših branitelja, ljudi poput vas,
nećaci ubijenih hrvatskih branitelja, jer vaš sin je dobio ime po vašem bratu kojeg su masakrirali u Borovu. Naravno, mada se ja zovem Stevo, supruga Mitra, nama su djeca Ivan, Josip i Domagoj, što je mnogim onima koji su prijetili, naravno, bilo sam njiho. Po čemu, po kome je dobio Josip ime? Po pokojnom bratu, naravno. A brata su ubili u Borovu selu. Naša djeca, znači vaša djeca, takva kakva jesu, na ponos svakoj obitelji, idu trbuhom za kruhom u Njemačku, a djeca SDP-ovaca, HNS-ovaca zapošljavaju se po državnim tvrtkama, onda dođe HDZ na vlast pa im niti ne da otkaz. Sva djeca hrvatskih branitelja koja se nalaze u Irskoj, Njemačkoj i diljem svijeta, većinom su djeca hrvatskih branitelja i onih koji nemaju mjesto u državnim institucijama, jer nisu djeca hrvatskih političara, naravno, podobni. A moram ispričati, jer znam da me moj prijatelj i kum i moj zapovjednik sada gleda. On je svoje dijete ispratio za Irsku sa naše zračne luke Pleso. Ko je kum i zapovjednik? Jozić Vlado, koji je svoga sina Rafaela, ima sina Rafaela, Vijeku, Tomu i Jureta, ispratio je dvoje djece u Njemačku i još dvoje čekaju da odu van, a ispratio ih je na dan 15. siječnja na priznanje naše Hrvatske. Tada nije znao koji je datum, pa kad mu je prijatelj Beštek Darko, koji ga je vozio u zračnu luku, kad mu je rekao, ti znaš koji je danas datum, njemu je došlo slabo. To je naša zbilja. Dajte mi recite, gospodine Culej, ovo smo dakle pratili, taj slučaj Lalovac, i gospođa Željka Markić i mnogi drugi, na kraju krajeva i Anastazija Tončika Lalovac, smatra da je stvar zataškana u DORH-u. Nikola Kajkić iz Nacionalnog sindikata policije isto tako smatra, zapravo svi znamo i gospođa je sama rekla, policija je korektno odradila svoj posao, DORH iz nekih razloga odugovlači još uvijek. Recite mi, kako ste doživjeli to da, eto, sad je na dnevnom redu izglasavanje povjerenja Dinku Cvitanu, glavnom državnom odvjetniku, čovjek koji po, evo, tvrdnjama onih koje sam pobrojao, zataškavao slučaj obiteljskog nasilja, i dalje izgleda treba ostati državni odvjetnik. Kako vi to doživljavate? Kako će to ljudi gledati, ono, na HDZ, ako se to dogodi? Ja se ovo nepostupanje doživljavam kao uvredu pravosuđu Hrvatske, kao uvredu svakome poštenom čovjeku koji u ovoj Hrvatskoj bitava radi i pridržava se zakona. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, vidjet ćemo video, vidjet ćemo zapravo snimku dan kasnije od onog, dakle, istupa gospodina Culeja. Održan je odbor za ljudska prava pod predsjedanjem Furija Radina. Bruna Esih, nezavisna saborska zastupnica izabrana sa liste Hrvatske demokratske zajednice, u četvrtak 26. siječnja jedina je zapravo odlučila ne podilaziti glavnom državnom odvjetniku i postaviti mu više neugodnih pitanja. Izdvojili smo za danas ovaj dio oko slučaja Lalovac, oko afere Nasilnik. Slučaj Lalovac, da evo kažem izravno, ja sam zatražila da ovaj odbor, s obzirom da on ima ingerencije za to, pozove upravo vas kako biste ovdje nama i zainteresiranoj javnosti objasnili koji su to mehanizmi postupanja, dakle, koje može, dakle, učiniti DORH i način na koji se informira o samom postupku žrtva nasilja. Prije svega, ne želeći uopće spomenuti niti jedno ime i prezime, tu su uvijek djeca i mi svi moramo voditi računa i štititi to dijete, bez obzira o čijem se djetetu radi. S druge strane, sve ovo što se desilo, to direktno ugrožava interes djeteta. I s treće strane, ono što se i moje osobe tiče, gdje je bilo govora o tome da Dinko Cvitan nešto zataškava, to je jednostavno netočno.
nadležno državno odvjetništvo, to je općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu, istoga dana kada je došla prijava uz posebno izvješće od strane policije, a to je bilo 26. listopada prošle godine, poduzelo je sve potrebne radnje, uključujući i angažman klinike, centra za socijalnu skrb, poduzimaju se druge radnje predviđaju ZKP-om i ja očekujem da će nadležno državno odvjetništvo u vrlo kratkom roku donijeti svoju državno odvjetničku odluku. I to neće biti moja odluka, nego odluka toga državnog odvjetništva. Naime, i u ovom izvješću se navodi da člankom 9, čini mi se članak 9 stavak 2, da se potpuno pogrešno interpretira pozicija i uloga glavnog državnog odvjetnika. Činjenica je da svaki zamjenik, tako je propisano, samostalno donosi odluku time da postoje zakonom propisani slučajevi kada državni odvjetnik ili viši državni odvjetnik ima pravo intervenirati u tu odluku i naložiti određeno postupanje ili drugu odluku koju zamjenik može odbiti takvo postupanje ukoliko smatra da je nezakonito. Dakle, ova odluka u ovom predmetu bit će odluka državnog odvjetništva i ono što ponavljam, ništa se ne zataškava, ništa se ne stavlja u ladicu i nije dobro da u predmetima gdje se radi o kazneno-pravnoj zaštiti maloljetnika da se iznose u javnost. Vrlo mi je indikativno da ovdje spominjemo samo dijete i od svih slušam samo o pravima djeteta, vjerujte mi, ja ih imam troje, jako dobro znam koliko ih želim zaštititi, pa i svako drugo. Dakle, ali se ovdje ni u jednom trenutku, odnosno vrlo malo fokus stavlja na samu žrtvu. A upravo zato što sam vas upitala ovo pitanje, ja sam vama dala priliku da iznesete svoj stav, što je DORH po ovom pitanju učinio, jer ga ja nisam javno niti prozvala, nego je DORH javno prozvan, kako od medija, tako i od pojedinaca, da ne radi ispravno svoj posao, pa čak i vi osobno da niste posve neovisni u ovom slučaju. Dakle, vi ste sada dobili priliku iznijeti svoj stav, što je meni drago, a sa odgovorom nisam zadovoljna. Gospođo zastupnice, ja moram sad braniti svoj dignitet, jer na ovaj način, ja da odšutim, ja priznajem nekakvu krivnju. Ja nemam nikakve krivnje i znam da u tom predmetu jedino ja znam, voditeljica odjela, kolegica koja se radi da predmetima maloljetnika i ona je referent koji radi na tom predmetu. Nitko drugi ne zna, naš centar za socijalni rad, klinika i svi oni koji su u tome sudjelovali. I nitko zapravo ne zna od onih koji govore o tom predmetu, ali onda se iznose teze. Ne štitimo žrtvu, pa ne štitimo ovoga, pa onda zataškavamo. Zbog čega? To jednostavno nije točno. Ja se moram o tome očitovati. Jer ja ovdje nisam ničiji sluga. Niti onoga ko me imenovao za glavnog državnog odvjetnika, a to me imenovao Hrvatski sabor na prijedlog Vlade Republike Hrvatske. I to jednoglasno. Prema tome, ja moram braniti svoj dignitet. A to što me prozivaju neki mediji i neki ljudi u tim medijima, ne mogu s ove pozicije o tome otvoreno govoriti. Ali bit će jednog dana kad ne budem glavni državni odvjetnik. A onda ćemo razgovarati o tome. Ali je činjenica da ja ne mogu dozvoliti, ja, koji dnevno 16 sati ovih 14 godina koliko to radim, ne ovo što sam glavni državni, 16 sati dnevno, bez godišnjeg odmora, bez ičega radim ko životinja, sa svojim kolegama. I onda da mi se kaže da sam nečiji, od tih, ne od vas, gospođo zastupnice, Bože sačuvaj, nego tih nekih, da štitim nečije interese. U meni je osnovni problem u tome što se nitko ne usudi doći i mene nešto pitat, jer znaju kakav bi bio odgovor. To je problem. Ali da ja zataškavam navodni nečiji kriminal, oko god se kriminalu radilo, to nije tako. Zato sam morao reagirati. Hvala vam lijepo. Niste posve neovisni u ovom slučaju. Dakle, vi ste sada dobili priliku iznijeti svoj stav, što je meni drago, a sa odgovorom nisam zadovoljna. Možete mi komentirati, pa evo, naročito ovaj drugi dio istupa gospodina Cvitana. Uopće ne bi bilo potrebe za opravdavanje svojega rada ili nerada da se pravovremeno, istovremeno išlo u rješavanje slučaja Anastazije
Znači, pravovremena obrana, pravovremeno postupanje kako prema njoj, tako i prema onome koji je ugrozio njezinu sigurnost, i da ne idemo nešto još zločestije. Ja srećom, pa gospođa Anastazija nije završena na Vrapču, kao neke druge prije nje. Znate da sam dobio i to upozorenje, da je sad strategija SDP-a u slučaju Lalovac da gospođu, meni je to ružno reći, ali žele proglasiti ludom kako bi zaštitili nasilnika. Kako to komentirate? Ja to mogu komentirati samo tako, kada želiš nekoga sklonit, uklonit, omalovažit, uvrijedit, ponizit, neutralizirat, onda ćeš izmisliti o njemu bilo šta da bi se riješio njega kao svoje konkurencije ili opasnosti. Jel vas malo možda glavni državni odvjetnik podsjeća na Jakova Blaževića, naročito u ovom drugom dijelu istupa? To je malo taj stil. Ja se ne sjećam onoga, ja bio sam premlad. A ovoga, možda ću ja nekom drugom pričati o svojim iskustvima sa svojih suđenja u budućem vremenu. Da, progone vas, kako stoji to, kad smo već kod suđenja, kako evo, stoji to u Vukovaru, gospodine Sule? Pa ja očekujem uskoro da će me pozvati na sud kako bih mogao reći sve one spoznaje do koje sam došao u ovome vakumu između ovoga dva saborska ovoga moja nastupanja gore, jer i u prvi put sam bio u odboru za pravosuđe, a i sada sam u odboru za pravosuđe, tako da mogu reći da jako puno toga se može saznati kada se nalazite na takvom mjestu. Ovoga, ljudi su otvoreni i pristupačni, prilaze, govore ono što znaju, i tako da sam saznao jako puno stvari koje će mi koristiti, dakle, u nastupu i obrani. Kad vidimo ovakve snimke sa tih odbora i to, zanimljivo je, nismo imali taj dio materijala pa nismo mogli pustiti. Furio Radin je u jednom trenutku zapravo pokušao ne dati riječ Bruni Esih. Oni su dali njoj da pita ono prvo, a ono drugo su pokušali izbjeći. Interesantno je kako recimo to radi jedan Furio Radin. I zanimljivo je kako nije recimo glavnog državnog odvjetnika pitao što je sa procesuiranjem na primjer kriminala IDS-a u Istri. To je jako zanimljivo pitanje. Po staroj Hrvatskoj vrana vrani oči ne vadi. Vrlo ste kratki, malo ste, inače ste duži u Saboru nego u odgovorima, nego u ovoj emisiji. No dobro, idemo sad na druge neke stvari. Spomenuli ste, gospodine Culej, jedan strašan slučaj od prije dvije godine iz kojeg će se vidjeti zapravo kako funkcioniraju neke institucije. Slučaj pokojnog Ilije Šamukića iz Pačetina. Dajte ispričajte cijeloj javnosti, evo ovdje bez cenzure, ono što vam nisu dali završiti u Saboru. Dajte ispričajte o kakvom je to slučaju riječ. Zašto je umro Hrvat Ilija Šamukić u Pačetinu? Hrvat Ilija Šamukić, rodom iz Ivankova, hrvatski dragovoljac od prvih dana. Mogu o njemu reći da je kako je život ga nosio, kada čovjek dođe u nezavidnu situaciju, kad nema baš sredstava za život i da pomogne kako sebi ni svoje djeci, nikome oko sebe. Dakle, on je prodao imanje koje je imao u Ivankovu, većinskom selu nastavljen sa Hrvatima, i prodao je kuću. Za ta ista sredstva polovinu je potrošio i gledao je gdje će kupiti kuću. Osobno znam cijeli slučaj zato što bio sam u posjeti. I otišao je u Pačetin, nadajući se, tamo je kupio kuću za neke 3.500 eura. I tu je dobio i okućnice, malo bašte, vrta, kako to već ide, kuća u onako dobrom stanju, održivom, i on je tu sam živio mirno u suživotu nakon mirne reintegracije sa lokalnim stanovništvom. Niko njega nije dirao, niti je on posebno se isticao, živio u svom dvorištu, dakle u svom kružoku, gdje je on miran čovjek, star, naravno, koji je 70 godina. Da bi 2015. godine, na dan Oluje, on ponešen vijestima i srećom povodom toga dana, ipak je on hrvatski dragovoljac, on je istaknuo hrvatsku zastavu na svoju kapiju. Što bi trebali raditi svi hrvatski državljani. Tako je. U tom selu ja sam išao, prošao sam tim selom i baš sam tu cijelu situaciju promotrio. Pred lokalnom gostionicom koja ne radi, okupilo se više mještana, što mlađi, što stariji, gdje su ti mlađi
dogovarali se kako bi trebalo otići i njemu učitati lekciju, zapaliti mu zastavu i tako. Malo mu unet nemir u njegovu noć. Na to je izvjesni mještanin toga istoga sela, koji je aboliran za sudjelovanje u oružanoj pobuni, naravno, koji je rekao, nećete vi to rješavati, imamo mi stariji koji ćemo to riješiti. Da bi tijekom te iste noći oni skinuli zastavu, Hrvatsku zastavu i zapalili je u centru sela. Na kući su mu napisali sa crnim sprejem, napisali su 4C sa križem, napisali su mu seli se Ustašo i ovo je Srbija. Dajte radi naših ljudi možda na jugu ili na sjeveru koji ne znaju točno gdje je Pačetin, dajte nam objasnite gdje je Pačetin točno. Pačetin se nalazi između Vukovara, Vinkovaca i prema Osijeku, negdje na pola puta. Okay. Dakle, on je u sredini okružen sa srpskim, sa hrvatskim mjestima naseljenim srpskim stanovništvom. Dakle, on je tu sam, kao na pustom otoku Hrvat koji živi okružen sa ljudima koji, među kojima više nije dobro došao. Vi ste iz Jarmine, vi ste tamo negdje blizu i ratovali. Da, ratovao sam blizu i okolici. Recite mi, što je bilo nakon toga? Dakle, što se događalo? Oni su pošarali da. Kuću, skinuli hrvatsku zastavu, zapalili je. Tako je. I nakon, idemo dalje. Nakon toga dolazi hrvatska policija mješovita iz Vukovara, koji upisuju, utvrđuju činjenično stanje, privode Šamukića Iliju, niz ispitivanja da znači, bi on... Znači, privode starca. Tako, naravno, i privode da bi on rekao šta je to, da je on to sam napisao. Dakle, i nagovaraju ga. O tome svemu postoji i CD, snimka pokojnog Ilije Šamukića prije smrti, pred svjedocima iskaz koji sam ja snimio u bolesničkoj sobi u Vinkovcima. Ima video. Ima video. Hoćete snimak. Li nam ga ustupiti da ga pustimo? Ustupit ću ga. Dobro. U odboru za pravosuđe u Hrvatskom saboru. Da, pustit ćemo i gospodinu Cvitanu ako ostane državni odvjetnik. Nakon toga ja sam, oni su njega privodili, ispitivali su, na poligraf on je pisao tamo u više navrata. Znači oni nisu vjerovali Hrvatu kojim se dogodilo zlo, nego su vjerovali srpskim pobunjenicima aboliranima. Tako je. Oni su njega odvodili. A i nisu istovremeno saslušavali. Uh-huh. Ali su njega privodili i on je morao crtati tamo kako 4C, pa seli se Ustašo, ovo je Srbija, da bi oni usporedili da je on to napisao svojim rukopisom. U međuvremenu je taj koji je zapalio zastavu i priznao da je on zapalio zastave, našli su i kolas na kojoj zastavi bio i ovi drugi koji su bili pred gostionom su svjedočili protiv njega. Međutim, usled svega toga pritiska na pokojnoga Ili, on je završio u Vinkovačkoj bolnici gdje je operisao srce. Ja sam to saznao u jedan vikend kad sam došao iz Zagreba i otišao sam odmah kod njega sa svojim prijateljima. Ponovo je bio i Darko Beštek s nama, pošto smo dobri prijatelji. Bilo nas je i brat od pokojnog Ilije i Vlado Jozić, moj zapovjednik. Otišli smo tamo i ja sam uzeo svoj mobitel i snimio sam Iliju njegovu priču o cijelome tome slučaju. Gdje je utvrđeno i on govori da je dok je on bio u bolnici, policija otišla i okrečila njegovu kuću u plavu boju. Ja se pitam gdje to još policija... Znači, prebojali su te grafite. Uh-huh. Ja se pitam gdje to u Hrvatskoj još policija radi takve fasaderske radove. Dobro, nešto slično su napravili na spomeniku 9. Bojnoj. Tako ali, da. Isto je fasaderski da. Rad. Jedan I oni dobro. Su to odradili u međuvremenu Ilija je umro i ja imam istimljeno i njegovu sahranu. Ja sam nakon toga na odboru za pravosuđe doneo CD na kojemu je njegov iskaz koji me dao na bolesničkoj samrtničkoj postelji pred svjedocima. Dakle, i to sam predao predsjedniku odbora Arsenu Bauku i na toj komisiji. On je samo pitao da li je gospodin bio suviso. Još se je narugao. Ja ne znam šta je gospodin Bauk mislio po time, ali da. Mislim da je njegov cinizam i njegove riječi proceđene između njegovih zuba počesto dovoljan. Dakle, ili je nema, dokazi su ostali. Znači, on se zapravo, zanimljivo mi je to, znači, Bauk se zapravo ruga na čovjeku kojeg su otjerali u grob zato jer je zastrašujući. Dakle.
Dajte recite, što tim Srbima svašta pada na pamet? Ajmo prije zapravo, prije nego što ću vas pitati jedno pitanje, ajmo vidjeti sad režiju, molim, da nam pusti kako provociraju Delije navijači takozvane Crvene zvezde. Vidjet ćemo dijelić s utakmice Zvezda Panathinaikos u Beogradu prošli četvrtak. Ste doživjeli ovaj tenk, Vukovar na ćirilici 4S, pa i u kontekstu priče iz Pačetina, je se to oni spremaju na neki novi rat? S obzirom da sam svjedok, kao i mnogi u Hrvatskoj, prošloga rata, uopće mi nije strana niti ova ikonografija, još mi samo fali Arkan, da se probudi i one insinuacije što kažu da je ubijen, pa da ih povede ponovo da oslobode svoju braću. Pa evo, vodi ih Dačić ugroženu, koji je bio na rođendanu njegovog sina, na primjer, pa sad i na izložbi o Jasenovcu. I njihov predsjednik, naravno, i premijer, poznata je bratija sa Ravne Gore. Ali nisu oni, mislim, nama je jasno da oni se spremaju za rat, ali kako dočekati rat sa ovakvom petom kolonom kako imamo od Sabora do medija, gospodine Cule? U Hrvatskoj je evidentno da peta kolona postoji i da ona ne miruje, da je ona u određenim trenucima samo se pritajila, baš u vrijeme najžešćeg rata na Hrvatsku. Oni su se pritajili malo jer su osjetili da su trenutno u izolaciji od matične im države Srbije. Pritajili su se, mnogi su djelovali i u to vrijeme okruženja i okupacije dijelova Hrvatske. Pa sada u zadnje vrijeme vidimo da se polako duhovi prošlosti u mnogima bude. Čak napadaju, vrijeđaju, prozivaju Hrvate koji su svjesni cijele te situacije, koji prepoznaju cijelu tu situaciju i koji ukazuju na ono što se dogodilo u prošlom vremenu. Ne iz straha prema ono što se dogodilo, nego iz toga da bi bili spremni ukoliko nam se to ponovo priprema. Kako u tom kontekstu gledate na ideju Damira Krstičevića, hrvatskog ministra obrane i časnog generala Hrvatske vojske, da se ponovo uvede vojni rok u Hrvatskoj, pa makar i na 30 dana? Gledam na to pozitivno. Upravo na to sam ja kroz odbor u Ministarstvu obrane, gdje sam i predložio u prošlom sazivu upravo to zajedno sa HSP-ovim Perom Ćosićem. Ćorićem. Dobro. Kad govorimo o pripremama za rat, imaju oni i medijske pripravnike. Vi doživljavate proteklih dana i neke napade od njih, a kako im vi odgovarate? Počeli ste pisati nekakve stihove po Facebooku. U nedostatku primjerenijeg načina odgovora neprijateljima Hrvatske, koji na sve načine pokušavaju oblatiti kako Domovinski rat, kako hrvatskoga čovjeka, kako hrvatskog bivšeg predsjednika, kako sadašnju predsjednicu, kako sve ono što ima hrvatski predznak. A ne možeš na drugi način nego sarkastično se nasmijati, potisnuti ljutnju, sržbu u sebi i odgovoriti na stari šokački način kroz pjesmu im.
A tu Stivovu pjesmu obradio je prvak hrvatskog glumišta, popularni Božidar Alić. Znači, sad ćemo vidjeti Facebook status gospodina Culeja, koji je razvalio doslovce Lijene Zgubidane i Kojote sa Indeksa. Mogu samo reći, tekst čitao Božidar Alić. Evo jutros kreno ranit svinje. Kad u džepu nešto se napinje. Nije ono što vi pomisliste, već me gone neke bijesne gliste, nešto zuji, neki signal daje. Uplaši se, šta je? Opet šta je? Mobitel mi opet signal daje. Evo Indeks sve o meni laje, laje i laje i nikako ne staje. Garancio sam na svoje jaje. Šta je jado? Zašto ne spavate, ko da drugo nešto radi znate? Lajete mi. I neradnoga dana, vi mediji Lijenih Zgubidana, pisali bi vi o meni svašta, jer je kvarna vaša trula mašta. Došli za vas sad su crni dani. Izdali se vaši partizani, izdali se kroz lažova znana, kroz Mesića sina partizana. Sve je rekao, ništa lago nije, barem jednom ko nikada prije. Lajte sada vi kojoti pusti, jer kraj došao vašoj je gadosti. E, mogo bih pisat dok ne padne inje, ali ne mogu. Moram ranit svoje crne svinje. Kad svinje naranim, rakiju popijem. Da se vama u lice nasmijem. Vojsa! Ovo je bio zaista sjajan Božidar Alić. Malo se i naš gost nasmijao. Zapravo ovako se treba ponašati sa petom kolonom. Ja vam čestitam, gospodine Cule. Hvala vama, hvala i Božidaru Aliću. Stvarno me iznenadio ovoga. A ovo je jedan obični odgovor hrvatskog čovjeka Slavonca. Odraslo. Ja sam Zagorac koji je odraslo u Slavoniji, ali Slavonija mi je prava mati u biti, kao i svakome onaj koji voli onaj kraj u kojem je rođen, a ne kao neki koji su došli prije 300, 500, ne znam koliko godina i još ovdje siju žito, a sanjaju da u Srbiji pada kiša. Kako to da su vas uzeli na zub? Kako se vi to tumačite? Zato jer ste zapravo, evo ja ću možda paralelu, bio sam u Stuttgartu ovaj vikend. Tamo vidiš prave, poštene naše ljude koje su razne nevolje kao i drugdje u svijetu otjerale u svijet. Vidiš ljude koji vole Hrvatsku iskreno, koji žele dobro ovoj našoj napačenoj zemlji, a onda vidiš ovdje ovakve zapravo mrzitelje Hrvatske koji ismijavaju te naše ljude, taj običan, oni ne znaju realnost, ne znaju šta je to pravi, običan, pošteni hrvatski narod. Znate onu pjesmu, davno sam je čuo, ima refren, smrga gleda, on se na nju smije. O tome vam mogu samo hrvatski branitelji koje je smrt gledala, oni su se na nju smijali pričati. Oni su navikli na Hrvate, glava dolje, ruke na leđa, da prolaze pored njih, a oni da tuku, da pljuju, da vrijeđaju. Da vrijeđaju Hrvate, da vrijeđaju katoličku nam crkvu, da vrijeđaju domovinski rat i prošli rat, da vrijeđaju sve ono što naše svetinje, da nam vrijeđaju naše predstavnike koje smo si sami izabrali da nas vode. Oni su navikli da kad udare,
da se mi povučemo, ali nisu navikli na ovakove Hrvate. U tome je njihov jedini problem. Vi se ne povlačite. Nisam nikad. Ako sam se i povukao, vratio sam se. Da vidimo sada, gospodine Culej, odakle zapravo vjetar puše. Kada službe, dragi gledatelji, žele destabilizirati institucije neke države, onda djeluju između ostaloga i preko IT sektora, a dočekali smo i to da se vlasnik jednog portala koji prednjači u napadima na Katoličku crkvu, Domovinski rat i Hrvatske nacionalne institucije pohvalio da ima financijere, ili barem jednog, iz Srbije. Sada ćemo vidjeti evo jedan Facebook status jednog deklariranog mrzitelja Hrvatske koji eto ima financijera iz Srbije. Kad je Indeks bio u najvećim govnima, jedan od rijetkih ljudi koji su ponudili konkretnu pomoć bio je Veselin Jevrosimović. Takve stvari se ne zaboravljaju, pa čovjeku oprostiš i odaziv na inauguraciju Trumpu. Živio Vesa, sretan ti 35. ili tako neki rođendan. Matija Babić. Veselin Jevrosimović, gospodine Culej, je, da pojasnimo našim gledateljima, veliki prijatelj Ivice Dačića, dakle Miloševićevog učenika, prijatelja obitelji Arkan ili ono što je ostalo od te zločinačke obitelji. On je dakle vlasnik tvrtke Comtrade. Prema mojim informacijama koje su procurile od bivšeg direktora portala Imbex, on je sa više milijuna u kešu pomagao ove aktivnosti koje neke nazivaju hibridnim ratom, a kojima se bavi Imbex. Da vidimo, evo, dragi, zapravo, kako vi to komentirate, recite mi? Ja to mogu komentirati samo na jedan jedini način, da bi tu se institucije trebale pozabaviti po pitanju ovoga, da se vidi ko i zašto nekoga finansira, šta je sljedeće u ovome slučaju. Šta je sljedeće, da li će doći onaj tenk sa one zastave, da li će doći opet neko na oružavanje ugroženog stanovništva, nije li ovaj njihov izaslanik na njihovom božićnom derneku rekao da će on zaštititi braću Srbe na sve načine. Na koje načine on to misli zaštititi, od koga i u ime čega? Ovo sve podsjeća na 91. Dajte da vidimo tog režija. Veselin Jevrosimović, pogledajte ga. Vidite, gospod Culej, iza ono 4S, ovako s ovim razdjeljkom, ko ufurao se da je princ Karađorđević, evo, otprilike tako. Pravi onaj urbani četnik, što bi se reklo. A možda je i jugoslavenske orijentacije kod Draža Mihajlović, to se nikad ne zna. To je dakle financijer Indeksa u potpunom elementu. Evo, ne bih ga više komentirao, ali bih dodao da, gospodine Culej, evo pripremamo, imamo neke informacije, da je ova osoba imala veze i sa posjetom Zorana Milanovića Silicijskoj dolini, oko kojeg se isto digla poprilična buka. Te detalje smo dobili iz nekih, od nekih bivših dužnosnika SDP-a visokih, pa ćemo to uskoro i objaviti. Kad govorimo o tom hibridnom ratu, nije li sve slično bilo 91. Ovako kad spojimo Zvezda pa Natanajkos, pa Tenk, pa Vukovar na Čirilici, pa onda recimo Dačić u New Yorku na izložbi o Jasenovcu, opet pričaju, evo, u emisiji Čirilica o tobože 500.000 ubijenih Srba, to je, mislim, govorio Dodik nedavno, onda imaju ovakve medijske promotore u Hrvatskoj koji rade za njihove interese, sve podsjeća na neku pripremu nečega. Ja jako dobro pamtim kako je počeo Domovinski rat. U trenutku kada su se počela politička zbivanja događati u bivšoj Jugoslaviji, ja sam se nalazio u Rumi na poligonu Nikinci gdje sam radio za Vojno-tehnički institut. Ispitivao sam ovu 84-ku vjerojatno koja je na slici uslikana. Uh-huh. Dakle, radio sam i za Đuru Đakovića, specijalna vozila gdje se proizvodile M84 tenkovi. Dakle, to je bio program, kuvajtski program, radilo se tada za Kuvajt. Uh-huh. Kompletno sva proizvodnja i ja sam tamo bio
svakodnevno sa oficirima JNA, kako i inženjerima iz Beograda, sa Vojno-tehničkog instituta i Tehničkog opitnog centra, gdje smo polako svakodnevno ulazili sve dublje u rasprave o mogućem budućem ratu. Prvo smo gledali događanja na Kosovu, Gazimestana i svega ostalo što se izdogađalo. Poznato je, niko ne sme da vas bije, srpski zbegovi. Pa kad su novinari krenuli sa svojom huškačkom pro Miloševićom gebelštinom, što sam rekao je Sašu Lekoviću, na što me podsjećaju njegovi govori, gdje su oni istovremeno pripremali srpski narod za pobunu, u obranu i za sve ono što je uslijedilo, gdje su oni plašili taj isti svoj narod sa srpskim zbegovima, nejači i žena koji bježe pred kamom Šiptara. Dakle, isto se ponovilo i u Hrvatskoj, gdje su ti isti novinari huškačkom politikom ponovo svoj narod srpski hranili sa lažima koje su oni kao s prve crte Vukovara slali prema njima, gdje su govorili ponovo o povampiranim ustašama koji kolju srpsku dječicu. To se sad sve opet ponavlja. Ponovo jedna ista retorika se događa, a mogu isto tako reći da ni mnogi ovdje kod nas u medijima puno ne zaostaju za istim s one strane. Dodajmo ovome jednu informaciju na koju ste me upozorili, rekli smo da ćemo o njoj kada dođete u emisiju. Ima i nekih ljudi među tim Srbima koji zaista žele upozoriti na neke stvari, pa su vas tako upozorili na zapravo jednu terorističku namjeru koju su htjeli izvesti pokraj Vukovara. O čemu je riječ? Puno je takih stvari bilo i bilo je puno ljudi, to sam posebno govorio u temi o zaštiti svjedoka, gdje su ljudi u dobroj namjeri htjeli obavijestiti da će se nešto dogoditi i ovaj slučaj još uvijek u obradi. Pa nećete puno pričati. Ja mislim da ne bih puno trebao o njemu, ali ću ipak napomenuti da sam dobio iz Borova Sela, iz srca gdje je najjači četnički otpor bio za vrijeme Domovinskog rata, gdje sam dobio upozorenje da će određene osobe pokušati nešto odraditi, ne bi li to svalili na hrvatski narod. Evo, tome. I to je u obradi i to će se uskoro isto saznati. Kad bude pri kraju, ja ću ponovo vama prvima vaše kući. Upozorili ste na to hrvatske institucije? Naravno da sam upozorio i već se potom radi. Kada vidimo aktivnosti tih srpskih službi, evo za kraj, dodajmo vijest da, mislim, to se je znalo, imali smo recimo veleposlanicu u Crnoj Gori, Ivanu Sutlić Perić, koja je zapravo pod sumnjom da radi za srpsku bio smijenjena, riječ je o prijateljici Vesne Pusić. Zamislite, njezin sin je služio vojsku Srbije. I to je bila hrvatska veleposlanica u Crnoj Gori. Čak su se i Crnogorci čudili Zagrebu, kakvu veleposlanicu imamo tamo. Kako to komentirate? Vaš sin, zapravo trojica sa ugroženom egzistencijom, još ih napadaju radi vas po novinama, radi nekakvih pjesmica, a netko čiji sin služi vojsku Srbije, bio je cijelo vrijeme Milanovićeve i Pusićkine vlasti veleposlanik u Crnoj Gori. Ona hrvatska Hrvato, ja ne znam da li će se za našega života obistiniti, ali hoću reći jednu stvar. Nisu u pitanju ni moji sinovi, niti sinovi hrvatskih branitelja, u pitanju su sinovi roditelja cijele Hrvatske. Da li je ova Hrvatska namijenjena hrvatskome čovjeku? Da li smo mi svi kao narod bili spremni za našu Hrvatsku? Jer im puno je više onih koji su izgubili Jugoslaviju nego nas koji smo željeli, htjeli i dobili Hrvatsku. Mi smo dobili Hrvatsku, ali ne u onakom obliku za kako su ginuli hrvatski branitelji. Evo, kada, to je možda lijepo za kraj, još jedno samo pitanje, jedna digresija. Vi dolazite iz Jarmine, Krevinkovaca, to je i blizu Vukovara, biti će uskoro i lokalni izbori. Ipak sam čuo, evo, jednu dobru vijest, da nemamo cijelu emisiju, neku negativu, da bi vaša županija mogla dobiti na sljedećim izborima čak županicu. Da, čuo sam da bi jedna zaista divna žena, inače osoba koja je izgubila oba roditelja u ratu u Vukovaru, mogla biti kandidatkinja HDZ-a za županicu. Kako vi kao saborski zastupnik gledate na to? Ja gledam na to tako da ću ja
svakog onog koga Hrvatci i Hrvati budu izabrali da ću ga podržati. A ja svoje imam mišljenje o svemu tome, naravno. Jel se spremni podržati takvu kandidatkinju? U svakom slučaju. Gospodine Culej, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Na kraju, evo, samo jedna kratka obavijest. Zbog velikog interesa naših Spličana, promocija filma Huda jama, strogo čuvana tajna Romana Leljaka održat će se u još jednom terminu u Splitu, to je u četvrtak 2. veljače s početkom u, čini mi se, 18 sati u splitskom sjemeništu, tamo gdje je već dakle bila jedna premijera. Zbog velikog interesa, evo, ponovo će se napuniti velika dvorana splitskog sjemeništa, pa vi u četvrtak dođite vidjeti još jedanput film Huda jama, strogo čuvana tajna. Vidimo se za dva dana u još jednoj zanimljivoj Bujici. Doviđenja.